danas tamo među njima kao neke druge stranke. Što kažete na moguće osnivanje njihove stranke? Osobno, zato jer sam bio na odboru za pravosuđe koji smo sazvali malo nešto prije. Što se tiče same stranke, mi dajemo apsolutnu podršku tome da se zaštite interese i hrvatske poljoprivrede i hrvatskog stočarstva. Ali s obzirom da je taj proces ušao u očiti period gdje će ga se jako ispolitizirati, sada tamo sudjelujemo u tome, nismo vidjeli svoj smisao, mislim da imamo puno drugih alata gdje se možemo boriti za interese hrvatske poljoprivrede i hrvatskog sela, da smo to pokazali u raspravi o povjerenju gospođi Vučković, jer u konačnici nismo dobili odgovore koje bi nas zadovoljili. Pričamo o svinjskoj kugi, čuli smo na sjednici da je ona 5 godina negdje oko nas, pa se postavilo pitanje zašto se apsolutno nismo spremili. Jer se očito nismo spremili i isto sad idemo prema zidu gdje ćemo do kraja baciti na koljena hrvatsko svinjogojstvo. Kad pričamo o svim ovim godinama ulaganja u hrvatsku poljoprivredu s kojima se vlada i premijer vole dičiti jer su to hrpe milijardi, rezultat je da smo samo dostatni u žitaricama, u mandarinama i u uljaricama, iako nam pada proizvodnja ulja. Dakle, izvozimo uljarice da bismo uvozili. Sve ostalo, voće, povrće, meso, ne postoji. Tako da, situacija je puno, puno ozbiljnija od slikanja na nekoj barikadi, na nekom prosvjedu, iako dajemo svim tim ljudima apsolutnu podršku i mislim da im država je trebala pomoći puno jače i sada, ali da je država ovih 30 godina trebala puno više voditi računa o interesima hrvatske poljoprivrede i hrvatske proizvodnje, što nije radila jer je sa svojim poreznim politikama i postupcima je apsolutno dala da prevlada krupni kapital i nakupci ili ti uvozni lobi. Ali čini se da misle, ako planiraju i razmišljaju o snimanju stranke, da znači nemaju neku podršku potporu, pa je drugih stranaka. Mislim da im je to krivi korak, ali tko sam ja da sudim tim ljudima koje zapravo osobno ne znam. Hvala.